Dobrodošli u novi video gdje ćemo učiti kako se postavlja ploča. Bijele figure uvijek idu na prvi i drugi red, dok crne na sedmi i osmi. Bijeli pješaci idu na drugi red. Crni pješaci idu na sedmi red. Bijeli topovi idu na H1 i A1. Crni topovi idu na H8 i A8. Bijeli konji idu na G1 i B1. Crni konji idu na G8 i B8. Bijeli lovci idu na F1 i C1. Crni lovci idu na C8 i F8. Sada dolazimo do kraljica. Bijela kraljica uvijek ide na bijelo polje, a crna kraljica ide na crno polje, tako da se gledaju. I onda kralja stavimo tamo gdje je ostalo prazno polje. Ako vam se ovaj video sviđa, molim vas like, subscribe i share. Hvala.